Dobar dan, dragi prijatelji, moje ime je Tagunov Piotr, ja sam čovjek programer i CTO projekta DGU. Programiranjem se bavim 25 godina svog života. Najsloženiji sustavi u ovoj industriji su oni koji se odnose na umjetnu inteligenciju, a vrhunac razvoja takvih sustava je virtualna ličnost. Prije 2 godine u DGU smo počeli s idejom stvaranja virtualne ličnosti. Tijekom ove 2 godine izvedeni su brojni eksperimenti i napravljene mnoge tehnološke komponente, koje su dijelovi takve virtualne ličnosti. Ovo je Voice Vision, ovo je razvoj s prediktivnom analitikom koja je karakteristična za ljudski mozak. Ali cijelo to vrijeme, dok je trajala implementacija takve virtualne ličnosti, shvaćali smo da bi ta ličnost bila usamljena i dosadna bez odgovarajućeg okruženja. I tek nedavno vidjeli smo stvaranje mnoštva sredina, društava koja omogućuju postojanje takve virtualne osobnosti. Ovi svjetovi nazivaju se metaverzumima. Ne tako davno čak je i takav IT div kao što je Meta najavio stvaranje vlastitog metaverzuma. Shvatili smo da je stvaranje takvog virtualnog svijeta također neizbježno i pitanje vremena, pa smo unaprijed razmišljali o njegovom stvaranju. I već danas je očito da na horizontu od maksimalno 5 godina cijeli svijet čeka novi tehnološki napredak. Još nije jasno koji, ali mi smo u DGU timu, a vi, ako ste nam se pridružili, prednjačite u razvoju ovog smjera. U ovom virtualnom svijetu možete ga nazvati matricom, metaverzumom ili ružom svjetova. Postojaće virtualne ličnosti i bit će to idealno i prirodno mjesto za svakoga. Sigurno zanimljivo, isto tako i profitabilno, monetarno isplativo. Jedna od komponenti koja nam je dugo vrijeme nedostajala bila je upravo ekonomska komponenta i blockchain, u kojoj je Boris Povar, još jedan od naših osnivača, stručnjak. To je ta tehnološka komponenta koja nam nedostaje za stvaranje punopravnih virtualnih svjetova. I trenutno nalazeći se danas ovdje i sada, svi mi, Team DGU, razumijemo da su sve tehnološke komponente, društvo, naš tim i naša infrastruktura spremni za implementaciju vlastitog sustava virtualnih svjetova. Mnogo virtualnih svjetova, platforma na kojoj ima dovoljno mjesta za sve i nitko neće otići uvrijeđen. Danas započinjemo ovaj put. Pozivam vas da ga prođete s nama i za 5 godina da dođete do novog tehnološkog poretka, do divnog novog svijeta.